Trpimir Goluža, bivši predsjednik Hrvatske liječničke komore, inače i gradski zastupnik Mosta, moj sljedeći gost. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Razgovaramo o vašoj struci, odnosno o stanju u zdravstvenom sustavu usred korone. Za početak, smatrate li vi da je pandemijski marketing nešto što nas sprječava da čujemo istinu koju zna gospodin Lauc? Kažu, istina je voda duboka. Dakle, mene ne iznenađuje ovo što se događa, jer je to zapravo jedna diskusija među znanstvenicima. Ovo je znanstveni savjet. A dobro, prosite, kako se to da nekog optužite od drugih znanstvenika za pandemijski marketing može nazvati znanošću? Odnosno, ne govorim, znanstvenom argumentaciji. Ne govorim konkretno o tome što je neko nekog optužio. Ne, to je Lauc napisao na društvenim mrežama o tome zašto njegova argumentacija nije izašla van iz znanstvenog savjeta. Dakle, ne pratim toliko detaljno društvene mreže i gospodina Lauca, pa ne mogu odgovarati za sve što je on napisao. Međutim, mogu konceptualno zapravo zaključiti o čemu se tu radi. Znači, to vam je koloplet puno znanstvenika na jednom mjestu. Znanost sama po sebi i znanstvenici imaju habitus sumnje, propitkivanja nečeg, argumentirane polemike, rasprave. I to je sve normalno. Normalno je da ljudi imaju drugačije stavove, normalno je da se svako argumentirano zalaže za svoje stavove, to nije sporno. Sporno je to što se te rasprave koje se među njima odvijaju i trebaju se odvijati, plasiraju u opću javnost koja nije dovoljno spremna da ih na primjereni način prihvati. Pa tako plasiranje takvih informacija u opću javnost može biti poprilično pogubno opasno. Zvučite sad kao da podcjenjujete hrvatsku javnost. Ne podcjenjujem hrvatsku javnost, nego jednostavno malo je ljudi koji mogu na znanstvenoj razini razumiti ne samo pojedine stvari, nego općenito principe djelovanja. I oni koji nisu u znanosti, vrlo teško će to razumjeti zašto nema nekakvog zajedničkog stava oko nečeg, zašto to nije tako jednoznačno i slično. Malo je stvari u životu jednoznačno. I ovo je sigurno jedna od takve. Vi ako pogledate kako smo se mi ponašali oko korone od prvog slučaja pa do danas, to su drastične razlike. I nije problem što se mijenja ponašanje, zato jer mi sve više i više znamo, nego je problem oni koji nam određuju kako ćemo se ponašati, nastupaju sa pozicije da oni o svemu sve znaju, a ne znaju sve. I onda kad plasiraju nekakve poprilično definirane stavove, pa se kasnije kroz određeno vrijeme pokaže da moraju se odmaknuti od tih stavova ili doći u oprečne stavove, onda je to nešto što u općoj javnosti izaziva zbunjenost. A ta zbunjenost onda dovodi do nepovjerenja. A nepovjerenje se reflektira na taj način da onda ljudi ne slušaju stručnjake što im govore i ne primjenjuju ono što bi trebali primjenjivati. Mislim, činjenica je da je stožer civilne zaštite prošao, pa sad bi se usudio reći, puni krug od gospođe Grba Bujević, sadašnje zastupnice HDZ-a u Hrvatskom saboru, koja je objašnjavala tamo u ožujku 2020. da maska ništa ne znači, pa je onda maska postala navodno, užasno prosti, važna. Navodno da sad gospođa Bujević u saboru uopće ne skida masku. Da, u javnosti je tvrdila da su to gluposti, da masku ne treba imati, slično. Ali evo, vidite, to su promjene. Promjene, ali prije što se posvetimo ovima koji odlučuju, kako ste rekli, a nisu spremni argumentirati, da se zadržimo još malo na odnosima unutar tog znanstvenog savjeta. Meni se čini ipak da postoji jedan kontinuitet u tom znanstvenom savjetu. On se skoro raspao prije nekog vremena upravo zbog Gordana Lauca, pa je onda Frka Petešić preuzeo svu odgovornost na sebe i skupljao te Lego kockice natrag. Sada ponovno danas petero članova tog znanstvenog savjeta ograđuje se od objava na društvenim mrežama opet tog istog Lauca i najavljuje za sutra detaljno priopćenje. U potpunosti u pravu. To sve što ste rekli, to se sve dogodilo. Međutim, mene zanima pozadina toga svega. Dobro. I vjerujte, sve nas zanima. Vi sad kad gledate, čije preporuke se zapravo premijer Plenković sluša i plasira ih kroz određena zakonska rješenja i slično u praksu? Tko je zagovarao takozvane oštre mjere prije, a tko je zagovarao da tih oštrih mjera nema? Hrvatska je, podsjećam vas, imala puno blaže mjere nego zemlje u okruženju i zemlje u Europskoj uniji. Dobro, zahvaljujući tome, Hrvatska je vrlo visoko na svim ružnim grafikonima vezanima za COVID po glavi stanovnika.
Pa ne znam sad točno kakvi su podaci, ali u svakom slučaju mislim da premijer Plenković nije pogriješio što je neposredno pred turističku sezonu nije išao za onim najstrožim mjerama. Koje su pojedinci od ovih koji se sad ne slažu sa gospodinom Laucem i drugi neki znanstvenici predlagali? Moramo biti objektivni pa to zaključiti. Muči li vas zaokret u njegovim tumačenjima? On je objašnjavao najprije da je COVID nije jak u njegovom slučaju, pa da je, ako se ne varam, čini mi se da je dva puta sumnjao da ima COVID osobno, pa je nudio svojedobno one ovlaživače prostora kao prilično važno rješenje, pa je, čini mi se, i on osobno nekoliko puta zaključio da je epidemija iza nas. Pa moram priznati da jako dobro ste upoznati sa svime što je rekao gospodin Lauc i ovako kad vi govorite ja se toga svega prisjećam. Gospodin Lauc je poprilično osebujan u tom smislu, međutim ne mogu se složiti sa ljudima koji kod njega zazivaju nekakav delikt mišljenja. Znači čovjek može potpuno drugačije razmišljati, može sugerirati neke druge stvari, a zna se ko ima odgovornost donošenja odluka. A to je? To je premijer Plenković. Znači, najmanje je važno što misli ministar Beroš o gospodinu Laucu. I da li će ministar Beroš isključiti gospodina Lauca iz znanstvenog savjeta? Sad ste na tragu malo prijašnje izjave gospodina Milanovića o jaranima i skrbniku. Znači, vi smatrate da je gospodin Plenković ovdje ulozi skrbnika u odnosu na ministra Beroša? Pa ja to smatram i ja to zaključujem iz postupaka koje radi gospodin premijer. A ti postupci su u svakom slučaju puno bliže onome što tandem Lauc-Bakić predlaže nego onome što predlaže nekakva cjelokupna zdravstvena i znanstvena zajednica. Koliko vas brine takvo donošenje odluka iz perspektive čovjeka koji je u zdravstvenom sustavu? Vjerujem da barem puno više nego prosječni hrvatski građanin i vi, bez obzira na to što vam zarazne bolesti nisu uža specijalnost, svjedočite trendovima vezanima za opterećenje i rizike od eventualnog urušavanja zdravstvenog sustava u valovima koji dolaze u posljednje vrijeme. Upravo tako. Evo, mi sad imamo 3-4 trudnice koje su u različitim stupnjevima trudnoće koje su na respiratorima. I toga nije bilo prije nekakvih 3 mjeseca, 4 mjeseca ili 5 mjeseci. Znači, definitivno je to val koji već dulje vremena traje, ali sad je u uzlaznoj putanji i u tom smislu poprilično je opterećen zdravstveni sustav i to vidite i po broju hospitaliziranih bolesnika i uistinu su složena vremena pred nama. Gdje vi vidite rješenje? Kažete, najmanje bitno tko od nas nešto misli, ali ja vas moram kao liječnika pitati. Dakle, ulazimo u sve hladnije razdoblje. Razdoblje, kako bi rekli stručnjaci, sad smo mi svi naučili te formulacije, ne ponaša se virus sezonalno, nego se mi ponašamo sezonalno. Znači, ulazimo u razdoblje kada ćemo se ponašati sezonalno onako kako virus u respiratornom svakom više odgovara. Zdravstveni sustav, dakle, ponovno radi pod većim opterećenjem. Cijepljenje prvom dozom novih građana gotovo da je zamrlo. Nažalost, mislim, ono što bi sugerirao svima, svakako da se cijepe. Svakako da se cijepe. Inače, gospodin Lauc isto danas savjetovao. Ja osobno sam prebolio COVID, ali bez obzira što sam ga prebolio, dva puta sam cijepljen. I treći put ću se cijepiti kad za to dođe vrijeme. Ja bih to preporučio svima. Naime, ljudi moraju biti svjesni. Dakle, cijepljenjem mi mislimo prvenstveno o sebi. Ono što se govori, misli na druge, cijepi se, to je zapravo jedna floskula. Cijepljenje mi prvenstveno mislimo od sebe, jer vjerojatnost da se zarazimo COVID-om je značajno manja nego ako nismo cijepljeni. Ali ono što je najvažnije u cijeloj priči, ako se zarazimo sa COVID-om, težina kliničke slike koju ćemo imati je značajno slabija i daje nam puno više izgleda za potpuni oporavak i brži oporavak. Zato mislim da je komuniciranje na razini misli na druge, cijepi se, nešto što je kod ljudi
ljude uspavalo. Čini mi se da smo opet došli do premijera Plenkovića i njegove odgovornosti. Rekli ste da je najvažnije na način na koji on donosi odluke, odnosno njegov tim i kako iza njih stoji. Koliko je on tu isto tako dijelom odgovoran za situaciju zbog jednog ping-ponga kojeg igra sa znanstvenim savjetom? Dojam je da kada mu odgovaraju stavovi znanstvenog savjeta, odnosno kada mu odgovara, onda se pozove na njih, a kada netko od članova znanstvenog savjeta odluči solirati, onda relativizira čitavu njihovu odgovornost i svodi ih na debatni klub. Upravo to i ne samo to. Vi ako ste primijetili kad kreće bolja situacija, onda je zaslužan stožer za to. A kada situacija izbjegne kontroli, onda su krivi građani koji ne slušaju upute stožera. Stožer je itekako odgovoran zbog ovako niske stope procijepljenosti hrvatske populacije, zato jer su u potpunosti izgubili svoju vjerodostojnost, jer su postali pod patronatom određenih politika. Je li trebalo promijeniti članove stožera? Pa ja mislim da bi bilo dobro da se osvježi stožer. U svakom slučaju. A što bi sada hitno... Zapravo nevjerojatno mi u cijeloj situaciji da su na čelu stožera ljudi koji imaju jako puno posla i kad nisu u stožeru. Znači, vi ako ste ministar, vaš resor kao takav traži od vas strašno puno. Mene začuđuje otkud vrijeme ministru unutarnjih poslova, ministru zdravstva da se bave i svojim resorom i ovim stožerom. Oni zapravo nisu uopće nužni da budu u tom stožeru, jel? Što bi hitno sada vlada trebala napraviti s obzirom na okolnosti? Što je prioritet u njihovim odlukama koje očekujete da se donesu? Pa gledajte, represija kao takva mislim da bi bila kontraproduktivna, makar ima i takvih ideja. Ovo uvođenje ovih COVID potvrda, to je valjda svakom jasno da je to uvedeno prvenstveno zato da se poveća procijepljenost. Ja očekujem da će oni ići šire sa tim COVID potvrdama izvan sustava zdravstva i socijalne skrbi i da će na taj način ići. Znači, oni moraju učiniti sve da se što veći broj ljudi, što šira populacija procijepi. Puno hvala na ovoj analizi, doktore Goluža. Čekamo s nestrpljenjem pojašnjenja prije svega premijera o svemu ovome. Hvala lijepo. Dragi gledatelji, ostanite s nama u nastavku malo vanjske politike. Što se to događa u Mađarskoj i je li moguće da Viktor Orban prvi puta nakon 12 godina izgubi predstojeće parlamentarne izbore?